kronikama Središnje Hrvatske pogledajte. Održana konstituirajuća sjednica Bjelovarskog gradskog vijeća. Bjelovar uskoro postaje pametan grad 21. stoljeća. Vlasta Hubicki ponovno izabrana za predsjednicu Županijske skupštine Krapinsko-Zagorske županije. O novim zajedničkim projektima razgovarali župani sa sjevera Hrvatske. Mihajl Zmajlović na čelu Županijske skupštine Zagrebačke županije. U povodu Dana državnosti odana počast poginulim braniteljima Svete Nedelje. Kao što se i očekivalo, na konstituirajućoj sjednici Bjelovarskog gradskog vijeća za predsjednika tog tijela izabran je Ante Topalović iz redova HDZ-a. Zamjenici će mu u idućem mandatu biti bivši bjelovarski gradonačelnik Antun Korušec iz akcije Bjelovarsko-Bilogorske te HSLS-ov Mario Holiček. Prvenstveno je cilj napraviti nekakve konkretne stvari, naravno u suradnji sa gradonačelnikom i sa gradskom vlasti. Samo gradsko vijeće ne može ništa, isto tako kao što i gradonačelnik bez gradskog vijeća ima svoje vrsna ograničenja. Mislim da smo u suradnju krenuli kvalitetno, iskreno. Siguran sam da ćemo biti u stanju napraviti nekakve pozitivne pomake. Koalicijskim glasovima za odabir predsjednika gradskog vijeća pridružili su se i oni vijećnika s Damir Bajs nezavisne liste. Daljnja suradnja još uvijek nije potvrđena. Čak i da se smanji na onih 16 koji su potpisani u koalicijskom sporazumu, to je dovoljno da kvalitetno upravljamo gradom Bjelovarom i da gradonačelnik ne mora brinuti da li će ključne odluke kao što je proračun ili bilo šta drugo proći na gradskom vijeću, to je sigurno, a tko nam se još priključi, siguran sam da će njih biti sve više i da će biti konstruktivne rasprave i kad netko ima nešto protiv da se elaborira zašto je protiv. Velika su očekivanja od ove gradske vlasti i ne postoji drugi dojam, poručuje vijećnicima novo izabrani bjelovarski gradonačelnik. Do današnjeg dana više nemam pravo se zahvaljivati samo onim građankama i građanima koji su mi dali povjerenje, već od današnjeg dana i zamjenici gradonačelnika i ja osobno moramo biti gradonačelnici, odnosno vodstvo grada Bjelovara koji će biti jednako prema svim građanima grada Bjelovara. Osim predsjednika i njegovih zamjenika, vijećnici su izabrali i članove radnih tijela gradskog vijeća. Kao zanimljivost treba izdvojiti kako su sve stranke, bez obzira na to bile one među vladajućima ili u oporbi, dobile barem po jednog predsjednika odbora. Mladi nogometaši Nogometnog kluba Bjelovar i Nogometnog kluba Mladost iz Žralova postigli su izvrsne uspjehe na nedavno održanom međunarodnom nogometnom turniru Crikvenica Cup 2017. Nogometni klub Bjelovar osvojio je naime prvo mjesto, a mladostaši treće. Vrhunski su to rezultati na kojima je mladim nogometašima čestitalo vodstvo grada Bjelovara. Želim osobno da grad Bjelovar nagrađuje pobjednike, vi ste pobjednici, vi ste oni koji promiču sport u našem gradu, ali isto tako vi ste oni koji promiču i ime Bjelovara na međunarodnim turnirima. Nije jednostavno od 88 ekipa biti u vrhu, na tome vam iskreno čestitam. Čestitam pogotovo vašim trenerima, predsjednicima oba dva kluba. Doista ovo nije slučajno, ovo je, vjerujem, trud, to jest rezultat jednog dugogodišnjeg rada. Znam da je teško, znači osjetili smo na svojoj koži koliko je bilo teško napraviti ovakvu ekipu i čestitam treneru i jedni druge momčadi koji su napravili sve da dovuku dečke iz okolnih sela, gradova i roditelji koji su to podržali sve i koji su dovozili djecu na stadion bez obzira u kakve uvjete. Znači, gradonačelnik je obećao da će to promijeniti, tako nadam se da će biti svake godine sve bolje i bolje. Evo, hvala svojim igračima i čestitam protivničkoj ekipi još jednom na stvarno izvrsnom rezultatu. Njihov trud i zahvaljujući njihovim roditeljima, entuzijazmu, mi smo ovo postigli u Crikvenci. Nadam se da je pred njima lijepa perspektiva i mi ćemo nastojati i uz pomoć grada, a i uz pomoć naše mjesne zajednice Ždralova, nastojati da i u buduće na turnirima postižemo dobre rezultate. Kao nagradu za postignut uspjeh obje će momčadi dobiti set novih lopti, koje će se kupiti iz pričuve gradonačelnika Hrebaka. Grad Bjelovar treba postati pametan grad 21. stoljeća, govorio je to u kampanji novoizabrani gradonačelnik Dario Hrebak.
U taj se projekt sada zaista i kreće, a prva će na udaru biti sama gradska uprava. Moderne digitalne tehnologije, komunikacijske tehnologije, sve ono što je danas u Europi praktički postalo realnost, u Hrvatskoj tek započinje. I ja bih osobno volio da grad Bjelovar bude jedan od gradova koji će prednjačiti u tom području i mi ćemo krenuti odmah u primjenu istih. Na red će među prvima doći i staro Partizanovo igralište, poručuje gradonačelnik Hrebak. Namjena bi mu trebala biti da bude otvoreno za javnost, ali zbog i delikvenata i uništavanja gradske imovine i tog prekrasnog igrališta odlučilo se da ono se zatvori. Mi ćemo ga otvoriti, ali otvorit ćemo ga na način da ćemo uvesti videonadzor, pametne tehnologije koje će biti povezane direktno s gradskom upravom, paljenje, gašenje svjetala, kontrola pristupa itd. I doista svako ko će htjeti koristiti upravo to staro rukometno igralište, moći će bez ikakvih problema koristiti. S druge strane, pametan pristup u rješavanju ovog problema će sigurno zaštititi gradsku imovinu. Druga će faza biti informatizacija gradske uprave. Želimo građanima omogućiti mogućnost plaćanja računa putem net bankinga. Sami smo uveli internet banking unutar grada. Grad nije do sada vršio takav način plaćanja i to je jedna od novosti koju smo već u prvih 2-3 dana uveli. Dakle, informatizirat ćemo kompletan rad gradske uprave, omogućiti plaćanje računa elektroničkim putem, uvesti elektroničku dozvole, dakle mnogo toga, e-račun, e-dozvola, mnogo toga ćemo uvesti unutar gradske uprave koje do sad nije bilo moguće. Plan je tim putem podići efikasnost gradske uprave, što će u konačnici, prema riječima gradonačelnika Hrebaka, i smanjiti troškove. Proračunskim novcem nije lako gospodariti. Potrebno je financirati primjerice gradske ustanove, potpore i projekte. Novca za sve potrebno nema, stoga neke jedinice lokalne samouprave, poput grada Bjelovara, počinju razmišljati o kreditnom zaduženju. Mi moramo prvo odlučiti što mi želimo. To je ona prva i osnovna stvar. Koji su to projekti koji su prioritet ovoga grada? Ja se naravno zahvaljujem gradonačelniku Rušicu, to je ono što sam od uvijek, iako sam bio oporbeni vijećnik i često samo se suprotstavljao, to je ono što poštujem i respektiram, a to je da je grad vodio dosta konzervativno vezano uz financije. Ja osobno isto tako ne mislim se zaduživati ovaj grad, mislim da treba biti odgovoran prema gradu i gradskim financijama. Proračunsko je punjenje dobro, no projekt bivše gradske vlasti, ona je gradnje stadiona, zahtijevao bi kreditno zaduženje. Ako ćemo se definitivno odlučiti za izgradnju stadiona, vidim da su sve političke opcije za to, onda ćemo isto tako svi morati dignuti ruku za zaduženje u otprilike reda veličine 15 do 20 milijuna kuna koliko bi taj jedan veliki projekat koštao. To je jedno veliko opterećenje za grad. Međutim, ja osobno mislim, osobno se želim upoznati sa tim projektom, da vidim da li je nužno doista ići u tom obujmu ili se to može troškovi smanjiti. Prije nekoliko godina postojala je opcija gradnje sportsko-rekreacijskog centra na prostoru nekadašnjeg logora, no ta državna imovina i dalje stoji neiskorištena. Ministar je bio u posjetu prije nekoliko tjedana ovdje u Bjelovaru i naglasio da ne samo za ovo područje, nego da praktički želi ubrzati procese davanja upravo državne imovine koja je neiskorištena, kako bi lokalne jedinice same odlučile na neki način oplemeniti projektima tu državnu imovinu koja je za sad zarobljena u vjerojatno nekom administrativnim tijelima. Osobno mislim da će to ne bi smio biti problem, vjerujem da će država imati razumijevanja. Novi bi stadion uz nogometaše koristile i brojne bjelovarske škole, sportski klubovi, udruge i rekreativci. Usuglašena je izgradnja i sa standardima nogometnog i atletskog saveza, tako da bi se bez imalo problema jednog dana u Bjelovaru mogle igrati i reprezentativne utakmice. Savez hrvatskih društava u Sloveniji ove godine povodom Dana državnosti Republike Hrvatske organizira karavanu biciklista Put prijateljstva Vukovar-Ljubljana. Na putu dugom 500 km, 30 sudionika maratona predah je uzelo i u Bjelovaru, gradu koji ih tradicionalno dočekuje prigodnim poklonima. Mi Hrvati koji živimo izvan Republike Hrvatske doživljavamo ovaj put prijateljstva zaista kao put prijateljstva i put koji širi suradnju između Hrvata izvan domovine i Hrvata u domovini. I zbog toga imamo projekat kojega smo nazvali Lijepo imati dvije domovine, a cijela stvar se odvija u povodu Dana državnosti i Republike Slovenije i Republike Hrvatske. Mislim da to je jedna dobra poruka koja se pronosi. S druge strane, mislim da upravo ti ljudi vide neke naše vrijednosti ovdje u gradu Bjelovaru, neke turističke znamenitosti itd. To je jedna dugogodišnja tradicija koju mi njegujemo i njegovat ćemo i dalje.
Naravno, ne treba zaboraviti da je motiv, glavni motiv upravo i sjećanje na grad Vukovar i sva ona stradavanja koja Vukovar pretrpio u Domovinskom ratu. Grad Bjelovar će dalje stajati za ovakvih i sličnih projekata koji se šire mir, zajedništvo, tolerancija. Put od Vukovara do Ljubljane sve je samo nejednostavan. Biciklisti se susreću s brojnim preprekama i visokim temperaturama, no kako kažu, lakše je kad znaju zašto voze. Karavani su se pridružili i bjelovarski biciklisti. Mi smo odlučili ugostiti karavanu prijateljstva, znači u Bjelovaru. Mi smo ih dočekali, par kilometara smo ih pratili, evo, da ih ipak neko od biciklista dočeka u gradu. Sad evo, smo dogovorili nekakvu daljnju suradnju, možda ćemo i sudjelovati kasnije u karavani. Evo, pošto ste sam biciklist, ova sama ruta njihova, kako vam se čini, koliko je zahtjevna? Pa ruta je sigurno zahtjevna, znači u 3 dana proći će dosta kilometara. Ovo je vrućina, znači vani i sve, ali za dobro pripremljenog biciklistu to nije problem. Pred biciklistima je posljednji, ujedno i najteži dio rute, no i on ih veseli. Kako kažu, na cilju u Ljubljani dočekat će ih kulturno-umjetnički program 11 hrvatskih društava iz Slovenije. U sklopu manifestacije Noć krapinskog pračovjeka u Krapini je održan sajam braniteljskih zadruga na Trgu Ljudevita Gaja. Posebno mi je zadovoljstvo što danas ovdje u Krapini možemo ugostiti braniteljske zadruge. Zahvaljujemo Ministarstvu hrvatskih branitelja, zahvaljujem posebno gospodinu ministru Medvedu kao i državnoj tajnici Benić. Evo, naš poziv organiziran je po prvi puta ovakav sajam ovdje u Krapini u sklopu naše manifestacije. Ja vjerujem i siguran sam da će ovo postati tradicija i da ćemo svake godine imati priliku ovdje ugostiti hrvatske branitelje za drugare. Na sajmu je bilo prisutno 30 braniteljskih zadruga od ukupno 286 koje su aktivne u Hrvatskoj. Iznimno kvalitetan projekat koji Ministarstvo hrvatskih branitelja podržava. Mogli ste vidjeti djelatnosti kojim se sve bave hrvatski branitelji danas. Mi smo na njih ponosni i podržavamo ih u tim djelatnostima. Ono što je iznimno važno i bitno, da ćemo danas ovdje, dakle po prvi puta u Krapini, pored ovog izložbenog dijela gdje mještani mogu i imaju prigodu vidjeti te proizvode i kupiti. U sklopu sajma održan je okrugli stol na kojem su bili prisutni ljudi iz raznih vladinih institucija u Hrvatskoj. Također su istaknute i vrlo pozitivne vrijednosti braniteljskih zadruga. Čestitke Ministarstvu branitelja, ministru Medvedu i državnoj tajnici Benić na jednom sjajnom projektu. Jer braniteljske zadruge su zapravo primjer kako bi trebalo funkcionirati poduzetništvo u čitavoj Republici Hrvatskoj. Branitelji koji su najzaslužniji za stvaranje Hrvatske države ovdje su pokazali da i u miru daju svoj doprinos razvoju države. Braniteljske zadruge su zaposlile veliki broj branitelja, ali bi još trebalo stvoriti sustav kako bi domaći hotelijeri nudili hranu proizvedenu u braniteljskim zadrugama, jer gosti bi rađe uživali u domaćim delicijama nego u nekakvoj konfekcioniranoj uvoznoj hrani. Novi saziv Županijske skupštine Krapinsko-zagorske županije je s radom započeo na konstituirajućoj sjednici koja je održana u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta u Krapini. Sjednici je prisustvovalo 39 od ukupno izabranog 41 vijećnika. Ovom prigodom još jedanput čestitam svim izabranim vijećnicama i vijećnicima, odnosno članicama i članovima Županijske skupštine, isto tako izabranim županu, zamjenici župana i zamjeniku župana. Radujem se da ćemo i u ovom mandatu kao u proteklih 4 godine u skupštini raspravljati demokratski sa argumentima i dakako sve u prilog i boljitak našeg najlepšeg prtalja sveta Krapinsko-zagorske županije. Što se tiče žena u Županijskoj skupštini, ukupno ih je 16, što je za 4 više od prošlog sastava. Županijska skupština Krapinsko-zagorske županije nema vremena za odmor. Pa prva sjednica će biti 28. lipnja. Razlog je upravo u tome što skupština nije zasjedala 3 mjeseca,
a ostala su izvješća od prošle godine, pa mislim da to trebamo odraditi prije ljetne stanke da bi svi novi članovi i članice Županijske skupštine vladali no podacima kad u jesen krenemo sa ozbiljnim radom. Na konstituirajućoj sjednici su izabrani predsjednici i članovi skupštinskih odbora. Ono što pozdravljam da su se stranke dogovorili da smo i danas proširili dnevni red i da smo izabrali sva radna tijela kako bi mogli već 28. imati prvu redovnu sjednicu, jer naravno izvršna vlast nije stajala bez obzira što je Županijska skupština bila rasformirana i naravno da se puno točaka dnevnog reda nagomilalo. Najavljene su još dvije sjednice Županijske skupštine do 10. srpnja. Odluke koje se moraju donijeti ne mogu čekati jesen jer bi tada i poslovi čekali, a to bi bilo neodgovorno ponašanje. U Krapini je održan sastanak župana triju županija sjeverozapadne Hrvatske kao nastavak suradnje između tih županija. Vlada, naravno u suradnji sa nas tri župana, bi trebala napraviti i projekat za sjever Hrvatske, jer mi stalno govorimo kako je sjever Hrvatske razvijen, kako su naši poduzetnici i gospodarstvenici dobri, mi izvozimo, jel? Međutim, prosječna plaća zbog određenih industrija, jel, je niža nego u nekim drugim područjima koji su po tom principu manje razvijeni. Još jedan problem koji se nametnuo je regionalno odlagalište otpada Piškornica. Ono o čemu smo još razgovarali, to je Piškornica, gdje ćemo uskoro sjesti ponovno sa kolegom Korenom i tražiti sastanak sa novim ministrom, s obzirom da je tu došlo do jednog novog momenta, da je u strategiji gospodarenja otpadom Piškornici priključene još dvije županije, Bjelovarsko-bilogorska i Virovitičko-podravska, a da sa nama kao vlasnicima zapravo u tome uopće nije razgovarano. Na sastanku je dogovoreno da se krene u pokretanje gradnje željezničke pruge između Krapine i Golubovca te njeno uključivanje u prometnu strategiju Hrvatske. Jedna velika tema koju je otvorila još Austrija, ali nakon Austrije više nije niko dotaknuo kao što to kod nas biva, to je željezničko povezivanje prostora Zagreb, Krapina, dakle Sveti Križ, Začetrije, Lepoglava, Ivanec, Varaždin, Čakovec, dakle dovođenje u interurbanom de facto jednom brzom prugom ovog cijelog prostora u okvir do 50 minuta od metropole. Prema riječima međimurskog župana Matije Posavca, osnovni preduvjet dobrog razvoja ovih triju županija jest prometna povezanost, a ovaj novi željeznički pravac bi tom dao izuzetan doprinos. U Zagrebačkoj županiji 51 vijećnik započeo je svoj četverogodišnji mandat. Bivšeg predsjednika Skupštine Zagrebačke županije Dražena Bošnjakovića zamijenio je Mihael Zmajlović, kojemu je tek 26 vijećnika ukazalo povjerenje na konstituirajućoj sjednici. Ipak svi polažu nade kako će ovaj saziv biti još bolji od prethodnog, te da će novoizabrani vijećnici dolaziti na zakazane sjednice. Nadam se da Skupština u cjelini kreće svojim radom na način da prije svega nastavimo sa projektima, programima koje smo planirali za ovu 2017. godinu u smislu ostvarenja i realizacije proračuna kojem je definirani svi programi i projekti za 2017. godinu. Ne vjerujem da će biti nekakvih značajnijih zahtjeva u smislu izmjene tih projekata i programa. Za potpredsjednike Skupštine većinom glasova izabrani su Ljubica Ambrušec i Vladimir Bregović, a takvim odabirom zadovoljan je i župan koji je svoj mandat skupštinara stavio u mirovanje. Dobro funkcioniranje izvršne vlasti i Skupštine, demokratski dijalog i dobrobit Zagrebačke županije tek su neka od očekivanja vijećnika i prvog čovjeka županije. Jedina promjena su možda neki novi ljudi, ali sve ostalo treba ostati po starom, a to je punom snagom, punim jedrima raditi
i stvarati i dalje kao što je stvarano svih ovih godina, znači na čelu sa gospodinom Stjepanom Kožićem. Ja imam iskustva u lokalnoj samoupravi, kao što sam rekla, 6. mandat sam i vjerujem da ćemo i ovdje u Zagrebačkoj županiji u skupštini raditi na dobrobit svih stanovnika Zagrebačke županije. Kao što znate, Zagrebačka županija je prva u Republici Hrvatskoj po svim segmentima. U novom sazivu Skupština Zagrebačke županije ima 51 člana i to 20 iz koalicije HSS, SDP, HNS, Laburisti, zatim 15 vijećnika iz koalicije HDZ, HSU, HSLS, 8 iz stranke Rada i solidarnosti, 4 iz Mosta, 2 iz Živog zida te 2 nezavisna. I ove godine sve Jaskance očekuje popularna manifestacija Ljeto u Jaski. Pripremljen je još raznovrsniji program nego prethodnih godina. Od festivala Život i smijeh Gradsko kazalište Jastrebarsko, preko Jaska Art festivala s ponudom majstorskih izvedbi klasične glazbe, pa sve do prepoznatljivih turističko-zabavnih sadržaja u perivoju Dvorca Erdedi i Ljetnog kina. U nedjelju 2. srpnja Jaskanski perivoj postaje domaćin ljetnih dana ispunjene zabave za djecu i odrasle. Tako će mališani moći uživati na penjalicama i vožnji kajacima na jezeru kao i u jahanju konja, a oni malo veći moći će testirati svoju vještinu gađanja lukom i strijelom. Prvi put u Hrvatskoj ovom će prigodom biti predstavljene 2 igre za odraslije posjetitelje, bosabol, teren za odbojku na napuhancima i surf daska, teren na napuhancima za održavanje ravnoteže. Svemu treba dodati i ponudu domaćih proizvoda proizvođača i izlagača s područja grada i Zagrebačke županije, a neće izostati ni ugostiteljski specijaliteti. Prije 26 godina, 25. lipnja, Hrvatski sabor donio je ustavnu odluku o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, proglašavajući je samostalnom i neovisnom državom. Od tada se Dan državnosti u svečanom tonu obilježava diljem Hrvatske, a u njegovu povodu položen je vijenac i u Svetoj Nedelji. Prije svega, do sada se obilježavao na način da smo se mi iskoordinirali sa udrugama branitelja, kao što ste to mogli vidjeti i danas. Udruge se skupe, mi prigodno priložimo vijenac, znači, za sve žrtve Domovinskog rata i za sve pale branitelje, a mi bi to htjeli dići ipak na jednu veću razinu. U toj prigodi organizirana je i povorka Svetom Nedeljom, u kojoj su uz branitelje sudjelovale sve udruge civilnog društva. Povorka je krenula s glavnog Svetonedeljskog trga do spomen obilježja poginulim braniteljima grada Svete Nedelje, a branitelji su ponovno ujedinjeni. Mislim da se radilo čak da se oni razjedine. Meni to iskreno nije u cilju, nego čak da pače. Pa i morate priznati da je ljepše vidjeti ljude na okupu nego kad su razjedinjeni. Ko zna kakve su tu bile trzavice, meni osobno trzavica nije, ja sam uvijek za dogovor, ja sam uvijek za razgovor i vjerujem da ćemo naći nekakvu zajedničku nišu, da ćemo se moći dogovoriti i naravno ujediniti. Još prošla vlast u Svetoj Nedelji u proračun je uvrstila novac za podizanje spomenika posvećenog braniteljima s ovog područja, a i sadašnji gradonačelnik to planira. Pozitivne promjene uvijek su dobrodošle, a Dan državnosti svake godine u cijeloj Hrvatskoj treba obilježiti dostojanstveno i sjetiti se onih koji su položili svoje živote za domovinu. U Rudama, nedaleko od Samobora, ispred rudnika Sveta Barbara, u subotu i nedjelju 1. i 2. srpnja, bit će održana tradicionalna manifestacija Dani rudarske greblice, koja se održava od 1985. godine 1. srpanjskog vikenda te okuplja folklorne ansamble iz Hrvatske i inozemstva te mnogobrojnu publiku. Manifestacija posvećena tradicionalnom rudarskom kolaču greblici zauzima jedno od najvažnijih mjesta u kalendaru kulturnih događanja Zagrebačke županije. Subotnji program još od 2006. njeguje etnoizričaj, dok je nedjeljni u potpunosti posvećen folkloru. Posljednjih godina u sklopu Dana rudarske greblice organiziran je izbor najbolje greblice u kojem iz godine u godinu sudjeluje sve više mještanki Ruda i okolnih mjesta.